Novi zakon o plaćama funkcionerima u Federaciji donosi enormno povećanje plaća u sljedećoj godini. Plaća predsjednice Federacije bit će 4.000 maraka, premijera oko 3.900, ministara oko 3.600 maraka. Zastupnici će primati plaću od oko 3.200 maraka, koja bi sa svim beneficijama mogla biti i više od 4.000 maraka. Iako tek 31. marta ističe rok koji je postavio MMF za donošenje zakona o plaćama i naknadama u organima vlasti u Federaciji, vlada je požurila da donese nacrt ovog zakona koji će njenim članovima očigledno omogućiti daleko veće plaće od dosadašnjih. U nacrtu zakona o plaćama strogo su precizirani platni koeficijenti. Nemam pojma. Niti me interesuje. Hvala vam. Premijer Mustafa Muezinović očigledno ne voli govoriti o svojoj plaći koja će poslije nove godine biti veća za barem 700 maraka. Činjenica jeste da osnovica za obračun plaća državne administracije nije striktno navedena u nacrtu zakona o plaćama, ali jeste u prijedlogu budžeta za sljedeću godinu. Iako osnovicu iz prijedloga budžeta množimo sa koeficijentima, matematika je sasvim jasna. Predsjednica Federacije imaće plaću od 4.000 maraka, premijer Federacije 3.920, ministri 3.600. Plaća će biti uvećavana za svaku godinu staža najviše za 24%. Preostaje da administrativne komisije vlade i parlamenta potvrde osnovicu za funkcionere, a vlada Federacije osnovicu za ostale državne službenike, koju će naravno usklađivati sa rastom troškova života. Balon o umanjenju plaća za 10% konačno je ispuhao. Neće biti umanjivanja kad se donese zakon o plaćama, neće biti umanjivanja. Zato će se dogovoriti fiksni koeficijenti i cijena rada koju dogovori sa sindikatom. Iako ih je zakonom o uštedama ukinula, vlada ponovo uvodi i novčane naknade za rad u komisijama i radnim grupama koje ne mogu prijeći iznos od 400 maraka. Ostaje i zastupnički paušal, naknade za odvojeni život, troškove prijevoza do mjesta prebivališta do 4 puta mjesečno. Primanja funkcionerima bit će garantirana 6 odnosno 12 mjeseci za one sa dužim stažom i nakon prestanka funkcije. Završimo ovu priču konstatacijom: sa tranšama MMF-a u još bolji život naših funkcionera.